ekipe odlučilo se da biramo najizvođeniju pjesmu sa prošlogodišnjih festivala. Naime, ZAMP, a znate ko je i što je ZAMP, bilježi sva ta emitiranja, bilo na radio postajama, bilo u elektronskim drugim medijima, i onda šalje izvješće vodstvu festivala, tako da smo mi doznali koja se pjesma sa prošlogodišnjeg festivala najčešće vrtila u programima radio postaja i televizija. Ja ću samo reći da je to bila pjesma Da me biraju. Ha, kao i uvijek, Da me biraju. Molim jedan pljesak za naše garavuše, šarmantne djevojke. Tu pjesmu im je posvetio Hrvoje Bogutovac, autor glazbe i stihova, a njegov otac Krešimir Stipa Bogutovac napisao je aranžman. Pa ja bih molio sada naše direktore festivala umjetničkog i ravnatelja festivala da dođu, gospodin Rajko Stilinović, direktor festivala, i Marinko Barčan, umjetnički direktor. Dođite i našim prelijepim djevojkama uručimo zasluženo priznanje. Što ćemo jednom izrekom reći? Hit, jel tako, prošlogodišnjeg festivala, što će reći Pitomače 2010. je skladba Da me biraju, koju su izvele naše drage garavuše. Hoćeš li ti uzeti za autore pa im uručiti, ili ćemo autorima... Da mi vidimo što se to krije unutra. Pomozi, Najko, pomozi. O, evo ga, Pitomača 2011. za hit festivala iz 2010. Još dva priznanja odlaze, jel tako, autoru glazbe i autoru stihova. Eto, kad dame biraju, onda moraju izabrati da to sve i ponesu sa sobom. Pomoći ćemo mi kasnije, ali je red da čujemo tu skladbu, momci. Mi moramo čuti tu skladbu. Mi ćemo se sad malo maknuti, nek one u miru izvedu tu skladbu, i onda ćemo nastaviti sa proglašenjem. Da me biraju i garavuše. San koji sam uvijek snivala, bio si mi zraka sunca u i nad zimama. Vrijeme kao da je stalo da nas pričeka, ništa nije bilo važno, samo ti i ja. Ali sve se vatre jednom ugase, vrijeme uvijek čini svoje, svemu ruga se. Probali smo, nije išlo, ti bi ponovo. Treba znati reći s Bogom kad je gotovo. Nije ljubav prazna čaša, da doliješ kad se vino ispije do dna. Prolila se ljubav naša i kap tuge na dnu ostala. Nije ljubav pjesma stara, da naručiš malo par, da ti sviraju. Zar nije jasno da je kasno, od večera da me biraju. Kažeš put je tamo gdje mi krenemo, mi se barem dobro znamo, drugoj pričaj to. Kažeš ljubav put će naći, ljubav ruši sve, možda ali ne i naša, za nas kasno je. Nije ljubav prazna čaša, kad oliješ kad se vino ispije do dna. Prolila se ljubav naša i kad tuge na dnu ostala. Nije ljubav pjesma stara, da naručiš malo para, da ti sviraju. Zar nije jasno
Hvala lijepo garavušama, eto.